Iza nas je 21. kolo treće nogometne lige skupine Zapad, koje nam je ponudilo 5 pobjeda domaćina te 2 pobjede gostiju. Istarski predstavnik iz Rovinja upisao je i treći poraz u posljednje 4 utakmice, ovog puta bolje je bio klub iz Viškova s 3-0. Medulinci su na svojoj mutili poveli preko Đanića u 7. minuti, do kraja su primili 3 gola i tako izgubili od senjskog Nehaja. Veliku pobjedu ostvarili su labinski Rudari u susretu protiv Cresa, završilo je 2-1, dok je Uljanik petardom golova slavio na gostovanju protiv Kraljevice. Zaključno, istarski derbi između Buja i Pazinke okončan je s minimalnom pobjedom domaćina, strijelac odluke bio je Valenta u 5. minuti utakmice. Od ostalih susreta, Vinodol je savladao Pomorac s 3:2, dok je naprijed pokerom golova pobjedio igrači Crikvenice. Porazom rovinjskih Kanarinaca i pobjedom Uljanika, pulski se klub vratio na vrh prvenstvene tablice i sada ima 46 bodova, odnosno 2 boda više od susjeda iz Rovinja. Vinodol je na visokom 3. mjestu s 40 bodova, a slijedi potom Nehaj sa 38, Pomorac sa 35, te na 6. poziciji Haubjan sa 34 boda. Kraljevica je 7. ekipa prvenstva sa 28 bodova, jedan manje ima Cres, a 2 boda manje Pazinka na 9. mjestu. Rudar drži 10. poziciju, Buježi su na mjestu niže, dok su u posljednje 3 ekipe naprijed iz Hreljina, Medulin i Crikvenica. Gužva je i na ovoj tablici strijelaca koju predvode Matković iz Pomorca te Juričić iz Rudara sa 13 pogodaka. Jedan gol manje zabili su Vejcar iz Haubjana te Simeunović iz Uljanika. 10 puta protivničke su mreže tresli Tomac iz Nehaja i Buršić iz Vinodola. Zanimljivo nas kolo očekuje ovog vikenda. Buježić će nakon pobjede u derbiju protiv Pazinke otići na gostovanje kod posljednje momčadi prvenstva, dok će upravo Pazinka na svom terenu do 3 boda pokušati doći protiv Kraljevice. Na rasporedu je još jedan istarski derbi. Kod lidera prvenstva dolaze uvijek neugodni Labinjani. Medulin će na Dari igrati protiv Cresa, a svakako najvažniju utakmicu ovog vikenda igraju drugo i treće plasirana momčad prvenstva, odnosno Rovinje Vinodol. Od ostalih dvoboja, Pomorac će na svom stadionu dočekati naprijed, dok će put Senja kod Nehaja otići nogometaši Haubjana. U nastavku poslušajmo najavu još jedne važne utakmice za medulinski klub. Nakon odrađenih obaveza u kupu, okrećemo se gostovanju na Cresu, iznimno bitnoj utakmici za nas. Pripremiti ćemo se najbolje što možemo, malo osvježiti dečke kroz manje intenzivne taktičke treninge nakon napornog tjedna. Svjesni smo da neće biti lako, oni su prava domaćinska ekipa, ali idemo dati sve od sebe i probati iznenaditi. 10. mjesto za Rudare nije pravi odraz njihove kvalitete, kažu nam to njihovi navijači, a da je tome doista i tako govori činjenica da su bodovi ove sezone izgubljeni u nekim utakmicama potpuno nezasluženo. No, zato su Labinjani zbili redove i zube pokazali Cresu u okviru 21. kola te se tako osvetili za poraz u 8. kolu prvenstva. A kako to izgleda kada Rudari igraju, pokazuje već na samom startu u 6. minuti njihov najbolji strijelac Juričić, nakon što mu se lopta odbila na udarac uslijed odlične obrane Šuška. Gosti se nisu stigli pribrati, a mi već pišemo novi pogodak. Preslika prvog gola, Juričić puca, Šušak ponovno odlično brani, a u naletu je Ivan Macan, koji se vratio u svoj klub i tako golovima ponovno nagovijestio odlične igre. No, nešto se ipak pitalo i goste. Prva prava prilika na susretu i to je pogodak u 21. minuti nakon ubacivanja iz kornera. U gužvi se najbolje snalazi Erik Šafarek. Do predaha smo pisali još po jednu priliku na svakoj strani. Prvo je Blažina odlično obranio udarac iz slobodnjaka, da bi zatim i Šušak upisao vrijednu obranu nakon pokušaja Tina Licula. Nastavak je donio puno bolju igru zeleno-crnih. Vrijedi svakako spomenuti ovaj okomiti prodor Salihovića, ali Šušak je jednostavno imao svoj dan. U 80. se minuti prilika otvorila i za golju nakon lijepe kombinacije na rubu kaznenog prostora, no udarac prolazi tik uz vratnicu. Nakratko su se potom snage na terenu preselile lijevo. Pokušaj Okića ipak ne pronalazi put do mreže domaćina. Zadnju priliku imao je strijelac Juričić u 86. minuti, ali i ta lopta završava tik uz samu vratnicu. Odlična igra domaće momčadi za njihovu 6. pobjedu u sezoni. Iduće kolo Rudari putuju na teško gostovanje kod lidera prvenstva, dok će u Cres doći još jedna istarska ekipa, nogometni klub Medulin.
Medulinci nažalost ove sezone ne igraju na način koji smo od njih očekivali, ali u njihovoj igri vidi se znatan pomak dolaskom Blaža Bugarina, pa tako još uvijek pamtimo odličnu prezentaciju na terenu protiv Vinodolskog po 19. kola. Upravo zbog toga i za ovu smo se utakmicu nadali da mogu upisati trobod. Prva velika naznaka tome bila je već na samom početku susreta u 7. minuti. Čuvena duga lopta Medulinaca u 16 metara Nehaja, savršeni pas petom za Venasa Đanića, koji bolje od ovoga nije mogao pogoditi i to je 1-0 za domaćina. Gosti su potom zaprijetili u dvije prilike. Prvo je najbolji strijelac Nehaja, Lucijan Tomac, istrčao sam pred Patrika Laganisa, koji lagano brani ovaj udarac u prvi kut. Da bi 7 minuta kasnije ubacivanje s kornera prošlo između šume igrača, a na drugoj stativi zakasnio je gostujući igrač. No, nisu niti domaćini bili bez šansi. Pogledajte samo ovu priliku nakon greške gostujuće obrane, koju fantastično brani Marino Godinić. I tko zna kako bi utakmica završila da su Medulinci iskoristili tu šansu. Ovako je odmah stigla kazna u 61. minuti preko Tina Lagomađije predivnim volejem u desni kut gola. Raymond Bučaj u igru je ušao 3 minute kasnije, a nakon samo 6 minuta provedenih na terenu već je zatresao mrežu domaćina za veliki preokret. Ništa ovdje nije mogao Laganis na vratima Medulina. Novu su priliku gosti imali iz daljine nakon udarca Filipa Dizdara kojeg zaustavlja Laganis. Joker s klupe, Raymond Bučaj, još se jednom pokazao spretnijim od domaće obrane koja ga je potpuno samog pustila u petercu žuto-crnih za konačnih Medulin 1, Nehaj 3. Do kraja susreta upisali smo još jednu šansu zeleno-bijelih nakon lijepe kombinatorike u blizini domaćeg gola, no ovaj je udarac otišao iznad okvira i to je sve od ovog dvoboja. Medulin je tako stigao do 14. poraza u prvenstvu, dok se Nehaj i dalje bori za treće mjesto na tablici. Iduće kolo Medulinci putuju u Cresko tamošnje momčadi, dok će Nehaj pod svojom kulom ugostiti Halubjan. Nakon fantastične polusezone i odličnog starta u proljetni dio, rovinjski stroj za golove pomalo je zastao i upao u negativnu seriju koju mnogi nisu očekivali. U takvoj situaciji došli su u Viškovo, ekipi koja za poraz ne zna 5 utakmica u nizu. Brnasi su poznati kao teško gostovanje, a to se ove sezone još jednom i pokazalo. Odmah selimo u 24. minutu susreta. Nezgodni pad Butućija, koji omogućuje prodor Paškvana po desnoj strani, a onda je uslijedilo dodavanje na drugu stativu za Dedića, čiji je zadatak bio samo postaviti nogu za 1-0. 6 minuta kasnije u prilici je jedan od najboljih igrača Halubjana ove sezone. Ivor Vejcer svoju je sreću okušao dalekometnim udarcem iz slobodnjaka, a lijepo paradu vidimo od strane Danijela Starčića. Nakon pola sata dvoboja, prvu šansu Kanarinci upisuju preko Mikulice, koji si glavom odlično smiruje loptu, a potom i lobom pokušava prevariti Lekca na vratima domaće momčadi. 6 minuta kasnije puno je negodovanja gostiju izazvala ova situacija u kojoj je vratar Rovinja srušio Paškvana, a Filip Dragašević bez razmišljanja pokazuje na bijelu točku. Takve situacije Ivor Vejcer već tradicionalno pretvara u pogotke, a tako je bilo i ovog puta unatoč tome što je Starčić bio vrlo blizu obrani. Prvih 45 minuta ovog sažetka završavamo i ovom situacijom, kada je Šarković nakon ubacivanja s lijeve strane odlično postavio glavu, ali velike pohvale treba uputiti i vrataru Rovinja. Dvoboj istih aktera dogodio se i na otvaranju drugog dijela dvoboja, samo Šarković ovog puta nije pogodio okvir gola. Selimo na desnu stranu, Luka Matošević nezgodno je primio dodavanje i zatim odmah pokušao zatresti mrežu, ali rezultat je isti kao i u prethodnom pokušaju na lijevoj strani terena. Nastavili su Rovinježi pritiskati, pa u 66. minuti upisujemo pokušaj Heraka nakon greške domaće obrane, koju obranom ispravlja Legac. Uzvratio je Halubjan 6 minuta kasnije, lijepa kombinacija za Jurkovića, a Starčić ostaje jednom nogom na pravom mjestu i brani ovaj udarac. No, spomenuti vratar Rovinja ništa nije mogao u 84. minuti, kada je pušten potpuno sam na udarcu Jurkovića, koji tako postavlja konačnih Halubjan 3, Rovinj 0. Iduće kolo, ekipu iz Viškova gledat ćemo u Senju kod Nehaja, dok će Rovinj odigrati još jedan težak dvoboj protiv ekipe Vinodola.
Prelazimo u rang niže, četvrta nogometna liga skupine Rijeka donijela vam je tek jednu pobjedu gostiju, dok su sve druge utakmice otišle na stranu domaćina. Istarski predstavnici pamte i bolje dane, Žmin je tako uspio parirati igračima Omišlja tek u prvom poluvremenu, a potom je domaćin dodao još dva gola za konačnih 4-2. Fažana je poker golova primila u svoju mrežu od Drage, dok je Fontana vodila na poluvremenu 2-0, a potom je Novalja režirala veliki preokret i slavila 3:2. Najviše rangirani istarski klub u ovoj ligi također je poražen na Kantridi od Lokomotive, počasni pogodak za Banjole zabio je Stefan Antanasković. Jedinu pobjedu istarskih klubova ostvario je Umag, koji se lako obračunao protiv Otočca s rezultatom 4-0. Od ostalih dvoboja Borac je pobijedio na gostovanju u Lovranu, dok je Gospić s 2-1 bio bolji od Klane. Omišalj je pobjedom protiv Žminja uz istovremeni poraz Banjola napravio veliki korak ka naslovu prvaka. Razlika između ova dva kluba je sada 9 bodova. Na trećem mjestu prijeti Novalja 42 boda, odnosno 3 više od Lokomotive na četvrtom mjestu. Umag je peta ekipa prvenstva sa 37 bodova, 3 manje ima Otočac, dok je Fontana na 7. poziciji. Draga se nalazi sa 25 bodova na 8. mjestu, a slijede potom Borac i Gospić s 23 boda. Mladost, Žminj i Klana imaju 18 bodova, a posljednja ekipa prvenstva je Lovran sa 8 bodova. Ahmad Šarbini u ovom je kolu stigao do 25. zgoditka te se nalazi na prvom mjestu, dok je Pičuljan iz Lokomotive prvi pratitelj sa 21 golom. Prtenjača iz Omišlja zabio je 19 pogodaka, a po 12 su dodali Ostović iz Otočca te Župan iz Novalje. Kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka bit će osobito zanimljivo. Umag će nakon visoke pobjede protiv Otočca ovog puta važan dvoboj igrati u Bakru protiv Borca. U izravnom prijenosu na ovom kanalu pratit ćete susret Banjola i Novalje te Fontane i Drage. Lider prvenstva gostuje u Fažani kod tamošnje Mladosti, a Žmin će na svom terenu igrati protiv Gospića. U susjednoj županiji susreću se Otočac i Lokomotiva te Klana i Lovran. Važnost derbija u Banjolama najavio je i kapetan domaće momčadi. Ozračje u svlačionici je odlično, jedva čekamo subotu da počne utakmica jer smo i sami svjesni važnosti iste. Kompletni dočekujemo goste te želimo sve bodove iz ove utakmice jer ne bježimo od ambicije za prva dva mjesta sa kojima bi bili i više nego sretni. Vjerujemo u svoje dečke da će kao i svaku utakmicu do sada dati sve od sebe i pružiti jednu dobru utakmicu pred našim navijačima i simpatizerima kluba koji su uvijek uz nas. Pogotovo ovaj tjedan kada ih očekujemo u najvećem broju. Okrug od 20. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja donijelo nam je 24 pogotka uz tek jednu pobjedu domaćina te po 3 remija i 3 pobjede gostiju. U subotu su na teren u Vodnjanu istrčali istoimeni domaćin i gosti iz Marčane koji nisu uspjeli ponoviti odlične igre protiv Štinjana. Vodnjanci su ovog puta bili bolji 3-1 uz hat-trick Edina Kruškića. Isti rezultat završio je i na utakmici Iskre i Istre iz Pule, a gosti su sve riješili preko pušara i dva pogotka Adriana Beriše. Sa Vicentini su se vratili pobjedama poker golova u mreži Rapca, a novi trobod na svom kontu upisali su i igrači Dajle kod Mladosti iz Rovinjskog Sela. Iznenađenje je uslijedilo na Tivoliju gdje je domaćin 3 boda u svojim nogama imao sve do 89. minute kada kapetan Licardo Ližnjanu osigurava 1 bod. Isti rezultat završio je i u Vrsaru, Potpićan je poveo preko Rinata Pamića, a domaćin je izinačio preko Jugovca. Još je jedno iznenađenje uslijedilo na Fortinu, Štinjanci su poveli preko Šistova da bi potom bod ulovili preko Jelenića za 2-2 protiv Muntića. Ližnjan je i dalje prva ekipa prvenstva sa 45 bodova, no sjajne predstave Dajle donijelo su joj visoko drugo mjesto i sada zaostaje samo 5 bodova. Biće to gusta borba do kraja natjecanja u najvišem rangu županijske lige. Štinjan je treća ekipa prvenstva sa 38 bodova, sa Vicentini zaostaju za 2 boda, dok su jednaki broj bodova, odnosno 33, skupili Marčana, Vrsar, Vodnjan i Istra iz Pule. Iskra je na 9. poziciji, Mladost je 10. dok je Potpićan došao do 21. boda remijem protiv Vrsara. Posljednje tri ekipe su Veli Vrh, Muntić i Rabac. Trešnjić i dalje drži vrh ove tablice sa 17 golova, odnosno 5 više od Sića iz Vodnjana.
Po 11 goditaka zabili su Urošević i Kontošić iz Ližnjana, te Beriša iz Istre iz Pule. 10 puta protivničke mreže tresao je kapetan Štinjana na 6. mjestu. Iduće 21. kolo u subotu otvaraju Smoljanci Sloboda i Iskra, te na zajedničkom Fortinu Istra iz Pule i Štinjan. Istog će dana na teren istrčati i pretposljednji Montić protiv probuđenog Vodnjana. Idući dan slijedi gostovanje lidera prvenstva na Dumbrovi, Kumfin će biti poprište susreta Mladosti i Velog Vrha, dok će novopečena drugoplasirana momčad prvenstva Dajli ugostiti Fenjeraša ovog natjecanja. Konačno, u Marčani ćemo gledati zanimljivu utakmicu istoimenog domaćina i Vrsara. Smoljanci Sloboda protiv Iskre mora ići na pobjedu, a kako tu utakmicu vidi njihov trener, poslušajmo u nastavku. Na polovici drugog dijela prvenstva možemo biti djelomično zadovoljni što se tiče rezultata. U subotu nas čeka teška utakmica jer znamo koliko vrijedi Iskra. Nakon dva poraza pogledali smo se u oči, zbili redove i odigrali teško gostovanje u Rapcu. Igramo utakmicu po utakmicu respektirajući svakog protivnika, bez obzira gdje se nalazi na ljestvici. Radimo jako ozbiljno u ovom trenutku, moja malenkost i uprava kluba po pitanju broja igrača koji mogu odgovoriti zahtjevima i prisustvu na treninzima. U suprotnom bi bila šteta jer kvalitete ima i za višu ligu. Navijači Vodnjana još uvijek pamte odlične prezentacije svojih igrača protiv Štinjana u okviru 15. kola natjecanja, no od tada je ovaj sjajni klub zaredao jedan remi te čak 3 poraza u nizu. Upravo zbog toga ova je utakmica protiv uvijek neugodne Marčane trebala pokazati ima li još uzavrele krvi u nogometašima Zorana Peruška. Prvi udarac domaćina vidjeli smo u 7. minuti dvoboja. Roko Dragišić nije uspio na najbolji način ispucati loptu, Marjanović Daniel dodaje za svog prezimenjaka Nikolu koji puca prizemno, nedovoljno precizno za postići pogodak. Međutim, puno je ozbiljnija prijetnja bilo u 37. minuti, probijanje po desnoj strani Kruškića, koji u namjeri ubacivanja pogađa Fujsa u ruku, a Pejkunović bez ustručavanja pokazuje na bijelu točku. Odgovornost je preuzeo upravo Kruškić, koji s 11 metara zabija za vodstvo Vodnjana. Na prvu ozbiljnu priliku Crvenih čekali smo tek pred kraj prvih 45 minuta. Ban je ukrao jednu loptu na sredini terena i sjurio se prema Čaji, a lopta prolazi u konačnici tik u samu vratnicu. Nastavak utakmice ponudio je puno bolju igru s obje strane. Zaprijetio je prvo domaćin preko Filipa Marjanovića iz kornera. Uzvratio je potom gost još jednom preko Ivana Bana. U oba slučaja mreže su mirovale. No, zato se mreža Marčane zatresla u 60. minuti preko Kruškića, asistenciju pišemo Topiću, a brojni prigovori upućeni su prvom linijskom sucu jer su gosti smatrali da je bilo zaleđe. Usporena snimka otkriva da Topić nije bio u nedozvoljenoj poziciji, a sudački eksperti procijenit će je li Kruškić utjecao na igru. Gosti su novu šansu kreirali nekoliko minuta kasnije još jednom iz prekida, a za pola koraka kratak je bio Marko Šverko. Solo nastup Edina Kruškića uz 2 gola do tada začinjen je još i ovim prekršajem za žuti karton, koji je, naravno, izazvao salve negodovanja sa tribine. Je li to naljutilo ovog ubojitog napadača Vodnjana, teško je reći, no svakako ga je motiviralo. Mi zato u 73. minuti pišemo novi, 3. pogodak Kruškića nakon lijepe kombinacije Mujezinovića i Topića. Nije se stalo samo na tome, domaćin je mogao povisiti rezultatsku prednost u ovoj prilici, a potpuno shvatljivi promašaj pripisat ćemo Mujezinoviću, koji će iz ove greške svakako izvući pouku. Gosti su potom sve karte bacili u napad, pa veliku šansu pišemo 2 minute kasnije, dalekometni pokušaj Pereše dobro je namučio Čaju, koji loptu izbacuje na sigurno u gol out. No zato je ovaj odlični vratar loptu iz mreže izvadio u 86. nakon kratkog glavometa Marka Šverka i strijelca Alena Bahora. Do kraja susreta nije ostalo puno vremena za promjenu rezultata, eventualno za smanjenje prednosti Vodnjana, koje se nije dogodilo unatoč ovom pokušaju i slobodnog udarca. Vodnjanci su tako prekinuli crni niz, a hoće li pozitivan ishod završiti i na idućoj njihovoj utakmici vidjet ćemo već ovog vikenda u Montiću. S druge strane, Marčanu očekuje još jedan težak dvoboj, na njihov teren dolazi Vrsar.
Mladost je u okviru 20. kola prve županijske nogometne lige ugostila u Kanfanaru ekipu Dajle, koja za poraz ne zna čak 6 utakmica u nizu. Upravo takve odlične igre donijele su joj prije ove utakmice visoko 3. mjesto na tablici, a pobjedom protiv Mladosti nadali su se skoku i na mjesto više odmah iza lidera prvenstva. Uvodnih 15 minuta međusobnog ispitivanja snaga prekinuto je u 17. minuti kada je Atanas Djurkinovski zaprijetio iz daljine, ali tu je loptu Novaković na vratima Dajle samo hladno ispratio pogledom. Puno bliže pogotku bio je 10 minuta kasnije Dajlin Ferenac kada se lijepo izbacio na desnu stranu i puca, ali lagan je to zadatak za Dominika Arnoša koji je na vratima zamijenio Moskatela. Drugi dio odmah otvaramo pogotkom gosti u 55. minuti susreta. Šoškić je centrirao u sredinu, obrana Mladosti čisti takav pokušaj pa se onda dalekometnim udarcem tražio gol preko Mujanovića. Arnoš ne reagira na najbolji način, a u naletu je Bučić koji potom šalje loptu u mrežu. Dajla je do drugog pogotka mogla stići u 66. minuti kada kombiniraju na lijevoj strani. Obrana Mladosti neshvatljivo pušta prolazak u 16-terac, a koncentraciju u ovom pokušaju nije zadržao Najhart. Mladostaši su potom odigrali lijepu akciju 4 minute kasnije, ukrali jednu loptu na svojoj polovici i potom odigrali za Prgića koji puca visoko, ali ipak previsoko da pogodi okvir gola. Daniel Cvjetić u igru je ušao 63. minuti i za postići pogodak mu je bilo potrebno samo 10 minuta. I to ne je bilo kakav pogodak, dovoljno je ništa ne reći i pogledati ovaj zgoditak još jedan put. No, Dajla je sve dvojbe oko pobjednika otklonila preko džokera s klupe Marka Petrovića u 89. minuti. Još je jednom popustila ta lijeva strana terena, a Petrović se odlično oslobodio čuvara i zatresao mrežu za 1:2. Priliku zauzeti bod na domaćem terenu Mladosti imao u sudačkoj nadoknadi preko Djurkinovskog, koji snažno tuče, no Novaković je zadržao svojoj ekipi puni plijen. Dajla je tako nastavila lov na sami vrh prvenstvene tablice, a pobjedom u ovoj utakmici skočila je na drugo mjesto. Iduće kolo, ova momčad igra na svom terenu protiv posljednjeg Rapca, dok će Mladostaši ugostiti Veli Vrh. Probuđeni potpiča nakon 2-0 pobjede nad Vodnjanom u prošlom kolu stigao je u Vrsar kod istoimenog domaćina. Kvalitetnih pojedinaca s obje strane nije nedostajalo na terenu, a očekivana tvrda utakmica s puno taktičkih zamki trenera s obje strane u konačnici je odigrana upravo tako. Prvi je zaprijetio domaćinu 6. minuti slobodnog udarca. Lelujava lopta Luigija Jugovca na kraju nije pronašla put do mreže gostiju. Na jednaki su način zaprijetili gosti na desnoj strani. Udarac kapetana Cjelića upućen je u okvir gola, a tamo Stipanov hvata živu loptu. Treći zabilježeni pokušaj na ovoj utakmici još je jednom iz prekida, a zanimljiv je bio odabir iz ovog kuta matirati Stipanova, koji je puno većih problema imao s hokejaškim bodičekom igrača Potpična. Gosti su do prvog zgoditka stigli pred kraj prvog dijela dvoboja. Igrala se 42. minuta Jugovac u namjeri izbacivanja lopte pogađa Rinata Pamića, a potom lopta od Marunice završava u golu. Tražilo se ovdje i igranje rukom Pamića, no sudac se sa time nije složio. Zeleno-crni su novu šansu imali sa ruba kaznenog prostora preko strelca Pamića, zatresla se prečka, čuo se huk s tribina, ostaje 0-1. Do predaha smo upisali još i ovu priliku bijelo-plavih. Matošević je poslao odličnu loptu u prostor za Koverovicu, ali udarac brani Aničić. Drugi dio odmah otvaramo najstrožom kaznom. Bez puno dvojbe, Sandi Skrletović pokazao je na bijelu točku nakon starta Erika Burula. U toj situaciji zbog naguravanja sa gostujućim igračem drugi žuti zaradio Ivan Naumov. No, vratimo se na 11 metara gostiju. Zalet je uzeo Jugovac i mirno, iskusno pogodio lijevi kut za 1-1. 100% šansa za kojom će gost žaliti dogodila se nekoliko minuta kasnije. Pogledajte samo kakvu su priliku imali Potpičanci preko kapetana Cjelića, no očito je nedostatak snage i koncentracije kumovao još jednom nerealiziranom prilikom. Do kraja susreta opisali smo po dva udarca sa svake strane. Prvo su zeleno-crni zaprijetili iz prekida, da bi potom ovaj pokušaj iz slobodnog udarca prošao tik uz vratnicu. Na kraju remi s kojim mogu biti zadovoljni i jedni i drugi. Iduće kolo Vrsarane vodi na težak dvoboj protiv razigrane Marčane, dok će Potpičanci na svojoj Dumbrovi ugostiti lidera prvenstva. Odnedavno posljednja momčad lige iz Rapca na svojoj Maslenici ugostila ekipu Smoljanci Sloboda, koju su mnogi na početku sezone predviđali sami vrh prvenstvene tablice. No, još uvijek nije kasno, puno je bodova još u igri, pa su zato sa Vincentini požurili uzeti 3 boda kako bi puni samopouzdanja dočekali iduće utakmice.
Ipak, prvi su zaprijetili domaćini. Nakon ubacivanja s lijeve strane, Dobrić je spustio loptu za Lazarića, kojem udarac prolazi iznad prečke. Uskoro su uzvratili gosti. Licu li je uposlio Maura Mišana, koji snažno tuče po sredini gola, gdje je neprelazni Katičić. Ipak, nije moglo bez kontroverznih situacija. Domagoj Kralj startao je na Tomasu Dadiću, a Daniel Starčević sudi penal, nakon čega kreću brojni prigovori domaćih igrača, a vidimo i odgurivanje glavnog sudca, zbog čega je požutio Vidas Emilio Celestin. Kada su se strasti smirile, siguran i miran egzekutor bio je Antonio Ivančić za 0-1. Drugi gol gostiju, nažalost, nije snimljen, pa ćemo mi pokazati ovu priliku domaćina iz prekida, a crno-žuti su doista imali puno sreće u ovoj šansi. Novi penal dosuđen je u 70. minuti, a nažalost situaciju koja je prethodila nismo dobili snimljenu. Zato ćemo pokazati samo ovaj zgoditak Raymonda Dobrića iz bijele točke. U međuvremenu je pao još jedan pogodak gostiju koji ponovno nije snimljen, a mi selimo pred kraj dvoboja kada priliku pišemo Ivanu Banoviću iz daljine. Konačnih 1-4 postavio je u 84. minuti Antonio Vuzem, nakon što obrana Rapca nije uspjela očistiti gužvu iz svog kaznenog prostora. Do kraja utakmice upisali smo još i ovu priliku za bijelo-plave, kojom su mogli umanjiti ovaj poraz, ali za njih jednostavno danas nije bio dan i to je bilo sve od ovog dvoboja. Rapcu je to 17. poraz u sezoni, a po treću pobjedu u sezoni idu iduće kolo protiv drugoplasirane Dajle. S druge strane, Smoljanci Sloboda na svojoj Suhači dočekuju momčad Iskre. Prelazimo u rang niže županijskih liga. Okrug od 20. kolo donelo nam je dvije pobjede gostiju, dva remija te tri pobjede domaćina. Prvi su u subotu na teren izašli igrači Valdebeka i Kanfanara te Purisa i Istre i Stara. I dok je Kanfanar preko Sandija Križmana upisao pobjedu, druga je utakmica završila bez postignutih golova. Remi je završio i u Valbandonu, gdje je istoimeni domaćin poveo preko Rončevića, a bod je Buzetu donio Fetić. Slijede tri pobjede domaćina. Momljan je nanio poraz lideru prvenstva, Vukovi iz Petrovije dobili su poker golova u Višnjanu, a bodove su izgubili i igrači Vižinade u utakmici protiv Brtonigle Nova Vas. Konačno, Peroj se pobjedom od 4:2 vratio na vrh prvenstvene tablice. Kako je i prethodno navedeno, poraz Arne Peruški omogućio je povratak Peroja na vrh, no borba će između ova dva kluba još trajati jer je razlika samo 2 boda. Kanfanar je treća ekipa prvenstva sa 36 bodova, slijedi Višnjan s 2 boda manje, dok je Istra i Stara na 5. poziciji. Petrovija drži 6. mjesto, Momljan zaostaje za 2 boda, dok po 24 imaju Kašteliro Labinci i Brtonigla Nova Vas. Buzet je na okruglom 10. mjestu te bježi Vižinadi za 1, a Purisu za 2 boda. Posljednje dvije ekipe su Valdebek i Valbandon. Novi, stari lider prvenstva dao je na ovoj tablici prvog strijelca lige. Nikola Vučetić tako ima 23 gola na kontu, dok je Banko iz Višnjana i dalje drugi sa 17 pogodaka. Po 13 puta su protivničke mreže tresli Sandi Križman te Paolo Ritoša. Zaključno 12 golova dao je Matija Kraljević iz Peroja. Iduće kolo otvaramo najavom lokalnog derbija, na Bimbijane stiže Div iz predgrađa Pule, dok će na Pinetu otputovati nogometaši Vižinade. Dan kasnije Istra i Stara će u jutarnjem terminu ugostiti Kanfanar, a popodne slijedi pravi spektakl. Buzet na svom terenu igra protiv Kašteliro Labinci, lider prvenstva protiv Brtonigle Nova Vas, Petrovija će ugostiti Momljan, dok će se Arne Peruški na vrh pokušati vratiti pobjedom protiv uvijek neugodnog Purisa. Momčad iz Kaštelira igra vrlo važnu utakmicu, a kako istu vide u taboru spomenute momčadi, poslušajmo nastavku. Bodovi su potrebni i njima i nama. Mi ćemo kao i u svakoj utakmici pokušati uzeti sva 3 boda. Nažalost, kroz cijelu ovu polusezonu imamo problema sa određenim izostancima, a u posljednja 2 tjedna su nas osakatile i ozljede. Nalazimo se u rezultatskoj krizi, ali ne i igračkoj. Iako smo nanizali nekoliko loših rezultata, u igri stvaramo prilike. Nažalost, u zadnje vrijeme često žalimo za propuštenim prilikama, ali vjerujem da ćemo i realizaciju popraviti. Raspoloženje igrača često je u korelaciji sa rezultatima, a ja svojim igračima želim samo zdravlje, jer kada smo kompletni nismo inferiorni niti jednoj momčadi u ligi. S
Stigli smo i do skupine Sjever najnižeg ranga županijskog natjecanja, standardno odigrana 3 dvoboja, ali broj pogodaka nikad ne razočara. Čak 25 pogodaka palo je u okviru ove 3 utakmice ili jedan više od svih utakmica prošlog vikenda odigranih u okviru druge županijske nogometne lige. Lider prvenstva je tako s visokih 8-1 pobjedio Gružnjan Oprtalj. No, taj se poraz čini bezazlen kada vidimo da je Mojela na svom terenu primila 10 golova od ekipe Marušići. Jedini remi, uz po 3 gola na svakoj strani, završio je između Livada i Babići, a treba pohvaliti Matea Radina koji je postigao hat-trick na toj utakmici. Novigrad nastavlja krupnim koracima prema naslovu prvaka, ali nešto će se do kraja ipak pitati i Marušići koji imaju 5 bodova manje na drugoj poziciji. Babići su treća ekipa prvenstva uz 2 boda manje od Marušići, a slijedi potom Galeb sa 22 boda. Livade su na 5. poziciji uz 14 bodova, dok posljednje 2 ekipe, Mojela i Grožnjan Oprtalj, imaju 4 boda. Mateo Radin i dalje prednjači ovom tablicom u dosadašnjem dijelu sezone. Velika je to razlika do drugog plasiranog Kapulara iz Novigrada koji ima 15 golova na kontu, odnosno 2 više od klupskog kolege Ivana Prpića. Po 11 golova zabili su Cupin i Đurđević, obojica iz Marušići. Lider prvenstva u idućem će kolu prvi izaći na teren i to u subotu od 17 sati, a protivnik je pretposljednja momčad lige. Idući dan, u istom terminu, na teren će izaći Marušići protiv Livada, dok ćemo derbi kola gledati između Babići i Galeba, odnosno 3. i 4. momčadi prvenstva. U lošoj smo situaciji što se tiče igračkog kadra. Očekivanja su njihova pobjeda, ali mi ćemo svakako čekati svoje prilike iz kontri i polukontri i nadati se pobjedi. Bez obzira na to, atmosfera među igračima je super i to je vrlo važno. Očekujem fer i korektnu utakmicu i tko bude bolji neka pobjedi. Vani s pogodaka pao je u najnižem rangu županijskog prvenstva skupine Jug. Barban je s minimalnih 1-0 slavio na teškom gostovanju u Galižani, strijelac odluke bio je Mauro Frančuva u 33. minuti susreta. Polet je pokerom golova na svom terenu pobjedio Manja Dvorce uz 2 gola Honovića, dok su jedan dodali Batelić i Gušić. Veliko iznenađenje režirali su igrači Plomina pobjedivši u posljednjim minutama susreta golom Matulje, lidera prvenstva iz Cementa, koji je tako upisao drugi poraz u nizu. Zaključno, većih problema nije imala Raša koja je preko Mulavdića, Miljkovića i Sejdijaja stigla do petarde golova protiv Jedinstva Omladinac. Ono što se smatralo vrlo izgodnom situacijom za Cement, a to je osvajanje prvenstva, sada je ozbiljno dovedeno u pitanje. Raša je smanjila zaostatak na samo 5 bodova, a prijeti i polet na 3. poziciji sa 30 bodova. Barban je na 4. mjestu sa 26 bodova, 2 više od Jedinstva Omladinac na 5. mjestu. Plomin ima 17, Galižana 14 bodova, dok su posljednje 2 ekipe Manje Dvorci i Šišan. Miljković iz Raše velikim koracima grabi ka tituli najboljeg strijelca ove lige, trenutno ima 16 golova na kontu. No, nešto će se ipak pitati i njegovog kolegu iz kluba Elvedina Mulavdića, koji je 11 puta tresao protivničke mreže. Jedan gol manje zabio je Benazić iz Jedinstva Omladinac, a po 9 pogodaka zabili su Frančula, Matulja i Honović. U 18. kolu očekuju nas uzbudljivi dvoboj. Jedinstvo Omladinac će gorak okus poraza u prošlom kolu pokušati isprati protiv Plomina koji je pobjedio Cement. Posljednji Šišan će otići na uvijek neugodno gostovanje u Barban, dok će drugoplasirana Raša favorizirana ući u dvoboj protiv Manja Dvorci. Izlazak iz niza od 2 poraza lider prvenstva tražit će protiv Galižane. Upravo za tu utakmicu najavu smo zamolili trenera Galižane, legendarnog Adriana Belija. Nadam se da ćemo biti kompletni za ovu utakmicu koja slijedi, a moram svakako pohvaliti svoje igrače koji puštaju srce na terenu. Ukoliko svi budemo bili prisutni, onda će protivnik svakako imati opravdan strah, a ja očekujem jednu dobru utakmicu. Atmosfera u momčadi je odlična, imamo perfektno vodstvo kluba i svi zajedno možemo biti zadovoljni. Naravno da nas čeka teška utakmica, jer je protivnik opasna momčad, a mi idemo na pobjedu. K
Kup Istarske županije natjecanje koje omogućuje i uvjetno rečeno manjim klubovima da dosegnu zvjezdane trenutke istarskog nogometa, stiglo je do četvrtfinala i još jednom pokazalo svoju čar. Dva su se dvoboja odigrala u utorak 23. travnja, dok su ostala dva na rasporedu bila jučer 24. travnja. Trećoligaš iz Medulina ugostio je ponajbolju momčad nižeg ranga natjecanja, ekipu Banjola. Očekivano, tvrdih prvih 45 minuta završilo je bez golova, a potom je mrežu zatresao Hajro Ahović u 54. minuti. Sudačku nadoknadu iskoristili su gosti preko kapetana Lukezija, koji je tako odveo svoje suigrače s 2-0 u daljnju fazu natjecanja. Crveni vragovi iz Marčane, kako mu tepaju njegovi navijači, krenuli su po sve ili ništa protiv trećoligaša iz središta Istre, što im se uvelike isplatilo iako su gosti poveli preko Pauletića. No, veselje je trajalo samo 5 minuta jer je svojim golom sve na početak vratio Agaj. Ovaj igrač krivac je što se mreža Pazinke još jednom zatresla, i to u 42. minuti, zbog čega su gosti okončali ovosezonski put u Kupu Istre. Brodograditelji su pak dočekali najugodnije iznenađenje najvišeg ranga županijskog natjecanja, koje je sjajnim igrama stiglo do visokog drugog mjesta na tablici. Tvrda utakmica po lošem vremenu, u kojoj je Dajla sve do 88. minute imala pobjedu u svojim nogama, a onda je domaćina spasio Batelić. S obzirom da u regularnom dijelu nije bilo pobjednika, pristupilo se izvođenju 11-teraca, što su na najbolji način iskoristili igrači Dajle. Konačno, lider prve županijske nogometne lige snage su čelio s jedinim istarskim drugoligašem i braniteljem naslova u Kupu Porečkim Jadranom, koji je s pokerom golova pobjedio Ližnjan. Počelo je golom Rosića u 3. minuti, a završilo se zgoditkom Lepinjice u 61. za još jedno polufinale Jadrana u ovom natjecanju. Polufinale Kupa Istre tako će igrati Marčana, Dajla, Banjole i Jadran iz Poreča. Utakmice su na rasporedu 8. svibnja od 18 sati. Marčana će nogometni praznik dočekati protiv istarskog drugoligaša iz Poreča, a nama ostaje vidjeti hoće li branitelj naslova potvrditi status favorita kojeg ima na papiru, ili će crveni vragovi još jednom prirediti iznenađenje i ostvariti jedan od najvećih uspjeha u novijoj klubskoj povijesti. Drugi par je onaj Dajla i Banjola. Ruku na srce, obje ekipe u prvenstvu igraju za svaku pohvalu i samo nijanse ih dijele od prvog mjesta na tablici. Hoće li takve odlične prezentacije pokazati i u polufinalu Kupa, ostaje nam za vidjeti. U svakom slučaju, očekuje nas još jedna spektakularna utakmica. Teško da bi današnje generacije znale odgovor na pitanje za koji su istarski klub nastupali Tonči Gabrić, Igor Pamić i Dado Pršo. No, oni nešto stariji, s ponosom se sjećaju vremena kada je klub iz središta Istre koračao prvoligaškim travnjacima i pisao neke od najznačajnijih nogometnih priča u istarskoj povijesti ovog sporta. Nogomet se u Pazinu igrao još prije Prvog svjetskog rata. Prva službena utakmica odigrana je 1919. Od 1945. nogomet se u glavnom gradu Istre igrao u sklopu sportskog društva Unita Jedinstvo. Tijekom iduće 2 godine, ova najvažnija sporedna stvar na svijetu preselila se na prostor starog igrališta, na kojem se danas nalazi park osnovne škole Vladimira Nazora. Na jesen 1947. ovaj je teren ustupljen za izgradnju škole, pa su Pazinjani od tada nogomet igrali u Cerovlju. Nakon Drugog svjetskog rata, nogomet je bio jedna od sekcija u okviru sportskog društva Pazin, a samostalni nogometni klub uspostavljen je 1948. godine. Uglavnom se natjecao u Istarskoj ligi, odnosno u regionalnoj riječko-pulskoj zoni. Zanimljivo je istaknuti da se prvi javni ogled športskog društva Pazin odigrao u 16 sati 21. srpnja 1949. sa sportskim društvom Jaska iz Jastrebarskog, a sudac je bio cijenjeni pazinski liječnik dr. Dušan Grabar. U jesen 1950. Pazinska šumarija je ustupila teren do tadašnjeg rasadnika i novo igralište građeno dobrovoljnim radom, te otvoreno 29. studenoga 1951. Korišteno je do 1967. zadnji put obnovljeno 1970. a i danas ga koristi NK Pazinka Pazin. Od 1967. do 1970. u Pazinu se nije igrao nogomet, a na poticaj pazinskih nogometnih zanesenjaka 1970. osnovan je nogometni klub Pazinka, koji danas djeluje, te se tada počinju postavljati temelji za kasnije zlatne godine ove tvornice talenata, kako mu tepaju mnogi poznavatelji nogometa. Nakon osvajanja prvog mjesta u drugoj HNL 1992. postaje članom najvišeg ranga hrvatskog nogometa, u kojem je klub nastupao tijekom 2 sezone. Bili su to najveći dosezi pazinskog nogometa. Igrati s najvećim klubovima poput Dinama, tada je nosio ime Haš Građanski, Osijeka, Rijeke Hajduka, bio je poseban izazov. Od 1998. Pazinka je igrala u 3. HNL,
a potom u županijskim i međužupanijskim ligama. Godine 2008. vratili su se u četvrtu HNL Zapad. Međutim, klub je 2012. zbog teške financijske situacije krenuo iz tada najnižeg ranga druge ŽNL Središte, lagano napredovavši sve do treće lige Zapad gdje se i danas natječe.